Dobro jutro svim gledateljima iz Prima tvornice u Garešničkom Brestovcu. Ova proizvodnja nalazi se u sustavu Prima grupe koja je na tržištu od 1995. godine. Prepoznati smo kao najveći hrvatski proizvođač namještaja sa razgranatom maloprodajnom mrežom i 6 proizvodnih pogona. Imamo široku lepezu radnih mjesta. U proizvodnom pogonu zapošljavamo šivačice, tapetare, stolare, sve do administrativnih zanimanja među kojima su referenti, administratori u proizvodnji i tehnička priprema i inženjeri strojarstva i drvne tehnologije. Kako se razvijamo, tu naravno nastaje i potreba za otvaranjem novih radnih mjesta. Trenutno u proizvodnom pogonu u Garešničkom Brestovcu imamo 288 zaposlenih, a omjer žena i muškaraca nam je zapravo podjednak. Surađujemo sa srednjim strukovnim školama za osposobljavanje stolara i CNC operatera. Godišnje se odlučujemo za do 5 učenika kako bi naši mentori mogli kvalitetno prenositi svoja znanja i kako bi nesmetano tekli procesi u proizvodnji. Učenicima koji pohađaju praktičnu nastavu u našoj tvornici nudimo mogućnost stipendiranja. Time im omogućavamo da nakon završetka srednje škole postanu naši zaposlenici i razvijaju se sa našim već dobro uhodanim majstorima. Prima Mobilis dio je Prima grupe već 10 godina. Unutar tvornice imamo podjelu na 4 proizvodna pogona, koji su tu primarna obrada drveta, proizvodnja namještaja od maslinovog drveta, proizvodnja tapeciranih kreveta i proizvodnja madraca. Od najkvalitetnijeg hrvatskog rasa i kuklje proizvodimo namještaju cijeli dom. Proizvodnja je opremljena suvremenom tehnologijom, ali smo također zadržali tradicionalnu i ručnu obradu drveta. Kontinuiranom edukacijom i usavršavanjem naših djelatnika i unapređenjem proizvodnih procesa možemo odgovoriti zahtjevima tržišta. Zahvaljujući modernoj tehnologiji i najkvalitetnijim materijalima, trenutno razvijamo najnoviju kolekciju madraca koja će uskoro biti dostupna u svim salonima u Hrvatskoj, Sjevernoj Makedoniji i Sloveniji. Nakon tvornice u Garešničkom Brestovcu pozdravljamo vas iz najmodernijeg Prima salona na Jankomiru u Zagrebu. U svim Prima salonima predstavljene su najnovije kolekcije namještaja koje su osmislili naši dizajneri, a proizvode se u Prima tvornicama. Pozivamo vas da u Prima salonima i na web shopu do iduće srijede iskoristite uštede nove atraktivne akcije. Očekuje vas 30% uštede na kupaonice, od 30 do 50% na krevete i ormare, do 50% na madrace i podnice. U četvrtak 21. studenog u Primu stiže Black Friday. Očekuju vas posebne pogodnosti i odlične cijene namještaja za opremanje cijelog doma. Vidimo se u Primi.